Čelnici županije i grada Solina obišli su udrugu Ivan Merc, koja je ove godine podijelila ukupno 174 stipendije uspješnim studentima i srednjoškolcima slabijeg imovinskog statusa. Krizi usprkos, čelnici županije Splitsko-dalmatinske ove su godine obišli niz značajnih udruga i institucija koje se bave humanitarnim radom, a koje djeluju na području županije i prigodno ih darovali čekovima od po 10.000 kuna. Među tim udrugama našla se i solinska udruga Ivan Merc. Ja moram naglasiti da naš odnos je vrlo pozitivan, da mi surađujemo sa udrugom Ivan Merc ne samo ovako kroz ove božićne, novogodišnje posjete, već i tijekom godine, jer znamo da rade jedan kvalitetan posao, da ulažu u mlade ljude koji će danas sutra biti nositelji raznih funkcija u našoj domovini, i to je najbolji vid ulaganja. Drago mi je što mogu, evo, u ime Splitsko-dalmatinske županije ili još šire u ime poreznih obveznika donijeti danas ovdje čeko 10.000 kuna i posebno me veseli što je, evo, ovdje su mi rekli samo u udruzi da će da je došla pomoć u pravo vrijeme, jer evo, dvije situacije koje su goreće da će pomoći da se te situacije riješe. Osim županije, udrugu je sa 4.000 kuna darovao i grad Solina, čemu su udruzi itekako zahvalni, jer će ovim novcem pomoći još troje mladih uspješnih studenata i srednjoškolaca. Drago nam je da nas je i grad Solin i županija, ne samo ovoga puta, nego svih ovih godina prepoznala i pratila, i zahvaljujući takvima mi možemo tu dobrotu drugih dijeliti onima kojima je to potrebno. Ove godine smo taj broj stipendija u odnosu na prethodne godine uspjeli i povećati. I već u zadnjih nekoliko godina smo udruga koja, hvala Bogu, uspijeva dijeliti najviše stipendija u Hrvatskoj. Ali evo, kao što smo i rekli, djelujemo u gradu Solinu. Kad bi svaki grad kao Solin odvajao onoliko sredstava za stipendije, za stipendiste, za pomoć svojim sugrađanima, mladim sugrađanima, jedna ovakva udruga kao što je naša ne bi bila potrebna. Nažalost, taj lijepi, svijetli primjer grada Solina nije, oni ga na neki način malo i skromno i samozatajno ne rade od toga neku veliku promociju. Možda bi i trebali, ne radi njih, nego kao radi poticaja drugih. Evo, i drago mi je da i u takvom gradu radimo, drago mi je i da nas je i takav grad prepoznao dodjeljujući nam i nagradu grada Solina. Kao što smo već i kazali, udruga će ovom prigodom dobiveni novac odmah proslijediti dalje, kao što će i županijski čelnici nastaviti obilaziti i darivati zaslužne udruge, te obitelji sa 9 ili 10 djece koje žive na području županije bez obzira na njihovo imovinsko stanje. Takvih obitelji je dosta, samo u Solinu ih je 5, a ovim činom županijski čelnici žele promovirati populacijsku politiku u doba kada nas je u Hrvatskoj sve manje i manje.